U Pazinu je održano predstavljanje glosara upravne terminologije Istarske županije kojeg je izradila radna skupina Županije za upravnu terminologiju na talijanskom jeziku. Ova radna skupina uspostavljena je u veljači prošle godine. Od osnivanja radna skupina sastaje se jednom u svaka dva mjeseca kada raspravlja o terminima koji su neusklađeni u talijanskom jeziku u Istri. Za Istarsku županu je veoma bitno da se ujednači terminologija talijanskog jezika kod prijevoda dokumenata i službenih akata na razini cijele Istarske županije, da ujednačimo terminologiju i da podignemo kvalitetu talijanskog jezika. Tako da je ova grupa iznimno bitna, njihov mandat će isteći početkom sljedeće godine, međutim svakako je to radna skupina koja će djelovati i u buduće. Termini o kojima raspravlja radna skupina analiziraju se te se traže savjeti međunarodnih i istarskih stručnjaka te pravnika koji daju svoje mišljenje o tome koji bi bio najprikladniji. Najviše problema vezano je uz one termine koji se najviše koriste, kao što je na primjer gradsko vijeće ili općinsko vijeće, koji se prevode na dva različita načina na talijanski jezik. I zato je svakako potrebno takve termine, a i mnoge druge, jer to je samo jedan primjer, uskladiti, zato što na hrvatskom jeziku to su stručni termini i zato njihovi prijevodi moraju biti jednoznačni i jednoobrazni. Projekt Glosar pohvalila je i zamjenica istarskog župana Jessica Aquavita. Hvalevrijedan rad za sve oni koji se bave prevođenjem, dakle iz hrvatskog na talijanskog jezika, koji su prvi, znači tu su naši prevoditelji Istarske županije, Istarske gradova i općina, a svih onih ostalih institucija koji su prvi uočili te neke poteškoće vezane za neke termine koje nisu bile ujednačene, a s druge strane hvalevrijedan rad u vezi sa kvalitetom talijanskog jezika. Glosar upravne terminologije Istarske županije pridonijeti će širenju prijevodnih rješenja i olakšati njihovu efektivnu primjenu u svim dvojezičnim općinama i gradovima Istarske županije.